Na ovom mjestu danas u prijepodnevnim satima nitko nije bio parkiran. Međutim, nerijetko se dogodi da se tu zaustave oni kojima ovaj prostor nije namijenjen. Upravo na taj problem policijski službenici upozorili su provođenjem akcije. Današnja zadaća je što? Postaja prometne policije u suradnji sa policijskom upravom Brodsko-posavskom tradicionalno već provodi ovu jednu preventivnu represivnu akciju pod nazivom Znak pristupačnosti s obzirom da je danas Međunarodni dan osoba s invaliditetom. Sukladno tome navedenom, u vremenu od 11 do 14 sati policijski službenici pojačano nadziru takva mjesta. Riječ je naravno o parkirališnim mjestima za invalide koja, ističu policijski službenici, mogu koristiti isključivo one osobe koje za to imaju odgovarajuću dozvolu u obliku iskaznice. Kada ih koriste drugi, slijede sankcije. Postoje dva prekršaja, znači kada se osoba koja nema iskaznicu parkira na mjesto označeno za osobe s posebnim potrebama, kazna je od 700 kuna. S tim da se to vozilo s takvoga mjesta može premjestiti specijalnim vozilom paukom. Naravno da postoji prekršaj ako osoba tu svoju iskaznicu da nekoj drugoj osobi na korištenje, kazna je u tom slučaju isto 700 kuna, s tim da se nakon dva uzastopna prekršaja od tijela, u ovom slučaju tijela državne uprave koje izdaje tu iskaznicu, iskaznica može poništiti. Cilj ove akcije ipak nije ispisivanje većeg broja kazni. Ideja je javnost osvijestiti o tome što čine kada svoja vozila parkiraju ili zaustavljaju na posebno označenim mjestima i zašto to ne bi trebali činiti. Ovaj tu znak koji stoji iza nas, želiš li se mijenjati za mjesto, uvelike govori o tome što tim ljudima u stvari treba. Njima treba prostor da izađu iz vozila, kolica su najčešće dimenzionirana tako da kraj klasičnih parkirališnih mjesta oni ta svoja kolica ne mogu izvaditi iz vozila, ne mogu se prebaciti sa mjesta vozača, suvozača ili neko drugo mjesto iz vozila u kolica i njima jednostavno nije to jednostavno napraviti. Iz policijske uprave Brodsko-posavske neodgovornim vozačima zato šalju poruku tolerancije i uvažavanja. Na terenu se ističu, znaju dogoditi različite situacije. Ljudi, ja bih rekao tako nekakvim narodnim rječnikom, malo osjetljivi što se toga tiče. Situacije su nerijetke da policijski službenici izdaju naredbe za premještanje vozila specijalnim vozilom pauk. Tu se ljudi malo čude, bune, no međutim kad im se kasnije obrazloži razlog toga, svi onda shvate da to nije baš mala stvar. Tu ne tako malu stvar ipak zna učiniti značajan broj građana. Podaci kažu sljedeće. Unatoč tome, znači što se na taj dan najavljuje, medijski se poprati posebno taj dan kao Međunarodni dan osoba s invaliditetom, prošle godine smo zatekli 12 osoba koje su se zatekle na mjestima na kojima nisu smjele sa svojim vozilima. A što se tiče ukupnog broja prekršaja, evo samo da shvatite koliko je takvih prekršaja u 11 mjeseci, znači za 11 mjeseci ove godine imamo 334 takva prekršaja. Zato razmislite dvaput, želite li se uistinu s njima mijenjati za mjesto. Mi ostali vozači moramo imati dozu senzibiliteta prema njima, jer ovakav način da se neko parkira na to mjesto pokazuje jedan nivo, svuda piše, nekulture prometne, vozačke, a vjerujte, njima nije lako.